Ovo je 12. predavanje seminara Snovi, što je u stvari prvi dio seminara o snovima, drugi dio slijedi i zvat će se tumačenja snova. U ovom prvom dijelu dovršavamo, evo danas, pred zadnju podtemu o zbivanjima tijekom odmora po noći, može i popodne, u čovjekovom ustrojstvu duha, duše i tijela. I onda ostaje još jedna podtema, a to je utjecaj duhova, dobrih, zlih, na čovjekovu dušu u vremenu tog istog odmora, kad tijelo spava, duša naravno ne spava. I onda, kako ja vidim, a to ne znači da savršeno vidim, ako mi se nešto dodatno objavi, onda ćemo to i promijeniti, a onda prelazimo na tumačenja snova. Da stvar bude bolja, ja sam sinoć sanjao, otkad je krenulo ovo sa snovima, najjasniji, najživlji, najupečatljiviji san, skroz u okviru sinoć rečenog, ali kako je osobne prirode, ja to neću s vama dijeliti, ali to je bilo točno kako je juče bilo opisano. San u kojem je tolika jasnoća i životnost da ti u stvari ne znaš gdje sam. Ja nisam znao da sanjam. I vjerujem da sam sam sebe pripremio na taj san, da onda na taj san mogu napraviti ono što sam rekao da se napravi kad dođe takav san. Nije li Isus veličanstven, a sigurno pravovremen. Ja bih onda, prije nego nastavimo, a ovo će vam biti prezanimljivo, sam bi jedan dio one jučerašnje objave Jakob Lorbera, ja sam preveo dio objave 203 nebeskih darova, naziva o snovima i tri sanjane riječi. Kasnije objašnjava o te tri sanjane riječi, no to nije naša tema. Ali u prvom odlomku ja bih ovo pročitao zato što mi se čini dosta bitno, da najprije shvatimo da postoji razlika, a onda možemo shvatiti u čemu se u stvari sastoji ta razlika ili zbog čega su te razlike između prirodnog i duhovnog čovjeka, otud njihovog života u snovima. Ipak postoji ogromna razlika između snova onih ljudi koji nemaju veću vrijednost od samih svojih snova. To znači da su njihovi životi isprazni, a to su svi prirodni ljudi, tjelesni i materijalni, pa su takvi njihovi snovi. Njihovi životi nemaju nikakvu duhovnu pravu vrijednost. Zato ja volim reći da su oni niš koristi za kraljevstvo. Ta izjava je opravdana i za nje je suština. I sad on ovdje točno kaže, takvi isprazni ljudi mogu samo sanjati isprazne snove. I ti snove nemaju nikakvu veću vrijednost od ljudi koji ih sanjaju. Nažalost, postoje takvi ljudi i nažalost, oni prevladavaju u posljednjim danima i na sreću dolazi kraj. Volimo te, Isus. Znate, jer mi čekamo 2. Petrova 3.13 novo nebo i novu zemlju gdje vlada pravednost. Zato na sreću. I pazi, ako netko to ne čeka, onda on nije mi. A ako nije mi, onda nije dobro. Jer mi sa Petrom i sa Pavlom znači biti pravi sljedbenik i vjernik. Ipak postoji ogromna razlika. Danas ćemo naučiti ono u suštini, koja je to razlika i zašto? Postoji ogromna razlika između snova onih ljudi koji nemaju veću vrijednost od samih svojih snova, a onda opet snova takvih ljudi koji su, a sad su to pravi sljedbenici, vjernici, koji su u mojoj naklonosti, ljubavi, milosrđu i u mojoj riječi. To je važno, zapamtite, zato i čitam jer ćemo tako završiti današnje predavanje. I djeluju u skladu s njom, tom mojom riječi, kaže otac, iz ljubavi prema meni, koliko god je to uvijek moguće za njih.
Razumijete? E sad, ovo je vrlo važna izjava. Da nema ničeg drugog u toj objavi, nego samo ova izjava, objava zaslužuje našu pažnju. Ja vas ljubim i zato vas blagoslivljam. Moje su namjere prema vama sve časne, ali su i velike. Možete me zvati velečasni zbog toga. Ja vas ljubim i blagoslivljam. Tražite vi osobno od gospodara da vam da što je obećao, a to je istina čista, da vas uvede u svu istinu o ovom znanju kojeg ćete danas čuti. U ime Isusovo, tako i nikako drugačije. Amen. Tekst je poduži, ali ja sam odlučio da ga nećemo lomit, da imamo cijelinu, pa onda evo, možda ostanemo nešto duže, sigurno to neće biti preduže. Predugo. Dakle, on je iz velikog Ivanovog evanđelja, 8. knjiga, počinjemo sa 133. poglavljem, a završit ćemo sa 137. 5. odlomkom. Radi se o zbivanjima u vrijeme Isusovog života na zemlji u tijelu, gdje je anđeo Rafael bio dobar dio vremena vidljivo s njim prema ovoj objavi i bio mu je pri ruci ili pomoćan, da ne kažemo kud Isus okom ovaj skokom. U ovom slučaju anđeo Rafael govori o prirodi snova i stupnjevima vizije. Kad kažemo vizija, mi razumijemo da je san isto vizija, ali noćna vizija dok tijelo spava, a vizija, za razliku od sna, je isto vizija, samo tijelo ne spava i to se događa u toku dana ili noći, ali tijelo ne spava i vizija može biti sa otvorenim ili zatvorenim očima, a vi uočite da postoje stupnjevi vizije, a to ćemo danas i objasniti. I onda, za kraj, a nije li to veličanstven kraj, kaže kako postići najviši stupanj vizije. To je, dakle, nama dostupno. Dakle, kad on kaže kako postići najviši stupanj vizije, to znači da je to nama ili ti ga svima dostupno. I da bi to postići, treba biti zadatak svih ljudi na zemlji. I to ne toliko da bi oni bili nešto super duhovni ili priznati, nego jednostavno na to smo pozvani. Jednostavno na to smo pozvani. I kad vi vidite što nam je pripremljeno i kakvi bi trebali biti, vidite lako, kao što ja vidim, u kakvom offside-u žive ljudi koji žive pod navodnicima, kako oni kažu u svom bunilu, normalan život. To nije normalan, to je životinski nenormalan život za jedno dijete Božje. U kakvom su oni offside-u? A kad kažemo offside-u, mislimo da je gospodar Bog sudac, a imamo sliku nogometa. Znate, mislimo da su u offside-u, to znači da su jednostavno na nedozvoljenoj površini. Dobro, u svakom slučaju anđeo Rafael je uključen. Sad je naš Rafael ispružio svoju ruku, a takvi bi mi trebali biti ili tamo idemo. Obratite za početak demonstraciju sile jednog usavršenog duha. Najprije on se može pojaviti našim očima ako želi, ko što znamo iz Starog Zavjeta, ali i ne mora. Ali on je ništa drugo nego ispružena ruka Božja, a ovdje bi to bio Duh Sveti Božji. Samo on djeluje kroz anđele. Sad pazi što Duh Sveti Božji može i što je nama dostupno. Kaže, sad je naš Rafael ispružio svoju ruku iznad kapetana i također iznad njegovih prijatelja i iznad Ivanovih učenika i u istom, misli se na Ivana Krstitelja, i u istom trenutku je njihov unutarnji vid ili duhovno oko kojim se gleda u duhovni svijet bio otvoren. I oni su odmah vidjeli veliki broj duhova koje su itekako dobro poznavali, dakle duša umrlih. Ivanovim učenicima se također ukazao i Ivan koji ih je podučavao meni, dakle Ivan je već bio izgubio glavu, doslovno, i prekorio ih zbog njihove nevjere. Jeste čuli ovo? E sad ima jako puno zbunjenih ljudi na sve strane, protestanti su posebice zbunjeni, oni protestiraju, oni ne znaju protiv čega protestiraju, misle da protestiraju protiv neistine, a protestiraju često protiv istine. I oni misle, jer su zbunjeni, da je svaki kontakt sa duhovima umrlih loš kontakt, zato što su nešto pročitali što ne razumiju.
a to ste pročitali u 18. poglavlju ponovljenog zakona, gdje govoreći o lošim običajima poganskih naroda, volimo te Isuse, lošim običajima poganskih naroda, narod Izraela kad bude osvajao te zemlje i kad nešto njih i preživi, ne bi trebao najprije ulaziti u brak sa njima, a onda ne bi trebao ni preuzimati njihove običaje. I evo, pročitat ću vam da vidim kako su, da vidite kako su oni zbunjeni. Oni imam ove stihove koriste za sve što se tiče umrlih, ali to je samo zato što su zbunjeni i ne znam što piše. I ponovljeni zakon 18.9. pa možemo do 12. Kad uđeš u zemlju koju ti daje gospodar Bog tvoj, nemoj se priučavati na odvratne čine onih naroda i nekad se kod tebe ne nađe nitko tko bi kroz oganj gonio svoga sina ili svoju kćer. Tko bi se bavio gatanjem, možemo reći tko bi žrtvovao svoga sina ili svoju kćer. Jer ovi su naravno poganski narode, također u potrazi za silom ili za nadprirodnim, jer to je u svakom čovjeku, ali u svom stanju nesvijesti, zamračenosti, kao pala sotonska bića, još neoslobođeni grijeha kroz Krista Isusa, neprosvjetljeni Duhom Svetom, radili i rade sigurno sad u svijetu svakakve ludosti. Netko tko bi se bavio gatanjem, čaranjem, vraćanjem i čarobnjaštvom, nitko tko bi bajao ili zazivao duše, duhove i duše predaka ili se obraćao na pokojnike. Jer tko god bi tako što činio, gadi se Jahve i zbog takvih odvratnosti njih i goni ispred tebe gospodar Bog tvoj. I onda kaže, budi posve vjeran gospodaru Bogu svome. E sad, ja uvijek volim reći kako je Isus pričao s mrtvima, pa čitamo u 17. poglavlju Mateja. Nakon 6 dana uze Isusa sa sobom Petra, Jakova, Ivana, brata njegova, te ih povede na goru visoku u osamu i preobrazi se pred njima i zasvije mu lice kao sunce. Još jedno moram reći, znam da to ne sjeda dobro ovima koji su školovani, ali ja se isto preobrazim i zasijam kao sunce i oko mene je svjetlo, haljine mu postavljuše bijele kao svjetlost. I onda ljudi uglavnom vide Isusa tamo gdje ja stojim. I, ali pazi, i gle, ukazaše im se mrtvi Mojsije i mrtvi Ilija, te razgovarahu s njime. Znači, Isus je razgovara s mrtvima. I pazi, ako bi ovi zbunjeni protestanti koji koriste te stihove na sve bili dosljedni, onda bi morali reći da Isus također je opsjednut i također u sekti, kao i Petar, Ivan i Jakov koji su bili s njime. Jel tako? Jel ovdje netko može pohvatati što govorim? Ali to je samo zato što su zbunjeni. Znate, ovdje nitko nije rekao da netko zaziva duhove. Dođi, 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 dođi. Mi nismo za zazivanje svetaca i zazivanje Marije ili kakva zazivanja. Ali kad ti se oči otvore u duhovni svijet, onda vidiš duhove, huhove, one nisu nestale. Kužiš, moj sin nije, Bog je Bog živi, nije Bog mrtvi. Kužiš, samo ih ne vidiš. Duhovi su i anđeli. Duhovi su Isus, Isus je duh. Drugim Korinčanima 3:7. Duhovi su i Sotona i demoni. Duhovi su i duše umrlih. Volimo te, Isus. Jeste sa mnom? Volimo te, Isus. I u istom trenutku kad je on pružio ruku, ovo je jako zanimljivo, ićemo polako, jer ovo je baš jako zanimljivo. Znate. A mogu ostati koliko hoću, jer ne plaćam dvoranu, znate. Doma sam. I kad je sila Božja sišla na njih, jer je Rafael ispružio ruku, a sve to je nama dostupno po Duhu Svetome. U tom trenutku njihov unutarnji vid ili duhovno oko kojim se gleda u duhovni svijet je bio otvoren. E sad, ovo sam ja vidio, ako je vjerovat njemu, a vjerovat ćemo i svjedocima, kad sam bio sad u Americi, kad sam bio na Johna Nosikevu. On za sebe tvrdi da ima te moći i kad on moli ispusti silu, ljudima se otvore oči. Zato on kaže, vidimo se u duhovnoj oblasti. See you in the realms.
Znaš, vidjet ćete mog duha i tko sam ja u duhovnome kad vam se oči otvore. Oni to zovu ascension. I onda kad je on rekao, proglasio da će to biti sad slučaj, ljudi su počeli padat i imali su vizije. I onda su vidjeli Isusa i jedan veći broj, mislim, jedan dovoljno veliki broj ljudi onda svjedočio o tome. Jel imamo sliku i to? Ono što vam ovdje želim reći da to dostupno po duhu. To je dostupno i zbog zrelosti, jer nad Rafaelom nitko nije mora pružiti ruku. On je već na tom stupnju. Ali, kao i u svakom drugom području, ako nisi na tom stupnju, može zbog upliva duha. Razumijete? Mi imamo jednu ženu kod nas u zajednici, čim dođe u moje prisustvo, ona padne u duhu i onda je tamo i naravno mi nju čujemo da priča u jezicima. Vidjet ćete da su ovdje kasnije ispod isto oni čuli ove da pričaju na nekom čudnom jeziku. To nije čudni jezik, ono kao jezici, nego je to nebeski jezik. Pričaju svi isti jezik na nebu. Ko što u Hrvatskoj bi svi Hrvati pričali isti hrvatski jezik. A na nebu nema hrvatskog, ima isti nebeski jezik. I to se može onda inicirati silom. A što se inicira silom, to ćemo danas naučiti. I u istom trenutku, je li ovo nekome već sad zanimljivo, tek smo na prvom odlomku, a imamo 8 stranica. I u istom trenutku je njihov unutarnji vid, dakle duhovno oko kojim se gleda u duhovni svijet, bio otvoren. I oni su odmah vidjeli veliki broj duhova koje su itekako dobro poznavali. Ivanovim učenicima se također ukazao Ivan koji ih je podučavao mene i prekorio ih je zbog njihove nevjere. E sad još jedno svjedočanstvo. Ja sam osobno poznavao ženu u mom selu i odlazio sam kod nje zbog vjerskih stvari koja mi je osobno ispričala o svom osobnom iskustvu kad je bila mlada cura, sad da li to znači djevojčica ili mlada cura, ono za udaju. I tad je u mom selu bio u crkvi izvjesni svećenik koji se po njezinoj priči, ovo je sve njezina priča, ona je iz prve ruke, koji se zvao Zaharija. I on je imao moći. To znači ništa drugo nego je možda mogao koordinirati stvari po duhu svetove. I jednom su dali nakon neke mise ili jednostavno ovako došli kod njega, ona je još jedna njezina prijateljica i nije bilo nikoga u crkvi. I Zaharija im je rekao da ga uhvate za haljine. Misli se na svećeničku odoru. U trenutku kad su ga uhvatile, njihove su se oči otvorile i vidjeli su da je crkva puna ljudi. Ja vam moram reći da su to bili umrli. Hello. Volimo te Isu. Kad su ga pustili, crkva je opet bila prazna. Ne znam da li vam pričam ponovo ono o miševima i Zaharije, jer je to isto prezanimljivo. Kaže ona, ako ona laže, laže mi ja, kako je taj svećenik, osim što ima moći, bio nekako poznat, ono, bilo, stalo mu je do novaca bilo, možda, tako nekako. Tako je rekla. I dogodilo se da njegov pohranjen novac, tad vjerojatno nije bilo ovih zagrebačke OTP i to banke, on je to držao valjda u čarapi ili u madracu negdje na tavanu, i njemu su taj novac pojeli miševi. Kaže ona, dan danas ljudi pamte taj dan kad se Zaharija popeo na brdo i prokleo sve miševe na otoku. Kaže, ljudi su bili u poljima i kolone miševa su se jednostavno, kone svinje, kolone miševa iz cijelog otoka su hodale i utapljale se u moru. Jer ih je Zaharija prokleo. Volimo te Isu. Tako da ako netko misli uštedjeti na mišomoru, postoji alternativa. Važi za druge nametnike. Jo, Isuse, upomoć. Ja sam zapeo na prvom odlomku. Ima 8 stranica. Planirao sam ovo danas završiti. Ali blago meni što ja lako odustanem od svojih planova kad se pokaže da on ima bolji plan. Jel ovdje neko skužio to do sad? Evo, jeste darovana. Bravo, bravo.
što te ja pitam. Dobro, ovo vam je bilo gratis. Za Anosike i za Zahariju. Ali kapetanu se ukazao njegov otac koji ga je nazvao izuzetno sretnim, dakle umrli otac, zbog toga što je već na materijalnoj zemlji, znate već, snovi nisu samo objave, nego su i kontakt s duhovnim bićima. Zašto je to dobro? Već ste trebali skužiti, ako niste do sad, onda nećete ni od sad, iako ćete danas imati priliku, samo što čitam, ponovo, iskušati sebe, da li možete shvatiti zašto bi to bilo korisno. Kapetanu se ukazao njegov otac, koji isto nije mrtav kad je umro, samo više nije u tijelu, koji ga je nazvao izuzetno sretnim zbog toga što je već na zemlji, ovdje, na materijalnoj zemlji, pronašao najvišu i vječnu sreću života za svoju dušu, te ga je vrlo snažno savjetovao, ili ista riječ upozorio, da tu sreću, a pronašao je zato što je kod Isusa i slušao njegov nauk, zato to je najveća sreća koja te može snaći. I savjetovao ga je i upozorio da tu sreću nikad ne bi trebao žrtvovati za vremenu i kratkotrajnu zemaljsku sreću. Kapetan mu je to vrlo svečano svome ocu kojeg je vidio i s kojim je razgovarao i obećao. Volimo te Isusa. Onda ih je Rafael ponovo probudio iz njihovog zanosa. Znate, kad je Petar pao u zanos tamo kod Šimuna Kožara u 10. poglavlju Djela apostolskih, onda imao viđenje. A bio je malo prisilno u postu. Sjećate se jučer kako su proroci Starog Zavjeta, ako su htjeli dobiti viziju i odgovor, onda su postili da bi se odvojili od tijela, da bi duh bio aktivan, da bi njihovi snovi i viđenja bili čisti. Sjećate se? To je onaj tekst isto iz Velikog Ivanovog evanđelja o istinskom postu. I onda ih je Rafael, kad su to vidjeli, ponovo probudio iz njihovog zanosa, ili ti ga vratio ih je u zemaljsko stanje svijesti, čak sa potpunim sjećanjem na sve što su vidjeli i čuli. Kad su probuđeni ljudi bili ponovo u svom prirodnom stanju, ili možemo reći u ovom normalnom stanju u kojem sad mi funkcioniramo dok smo na Zoomu, kapetan reče, o, pa to je bilo poput čistog sna. Ali postojala ipak velika razlika između sna i ove vizije, jer rijetko je da se u snu pojavljuju ljudi koji su već umrli, ne nikako, nego rijetko, već po najviše jedino ljudi koji dalje žive na ovom svijetu i jako često ljudi za koje ne znamo da li su i dalje tjelesno živi ili su možda već umrli. To znači ni ne znaš ko su, hoće reći nepoznati ljudi. Okruženja u snovima su uglavnom fantastične prirode, možemo reći nelogična, kao kod Alise u Zemlji čudesa, znate. Pa onda imaš cvijeće koje svira, pjeva, ima oči, znaš. Ono što bi Zoji rekla, tata, cvijeće nema oči, dok gledamo Alisu. Da, to je, znači, fantastično. I okruženja u snovima su uglavnom fantastične prirode i u sebi nemaju postojanosti, baš kao ni životinje i biljke u tim snovima, i brzo mijenjaju oblik. Iz toga je Alisa, u stvari, zemlja ludosti, uglavnom zemlja snova za većinu materijalnih ljudi, i na takve snove ne treba obraćati pažnju, ko što ja nikome ne bi preporučio da više puta gleda Alisu. I onda je naravno, to je jedna čista ludost koja u stvari dokazuje slučaj. Samo da vidimo, nešto mi netko javlja vezano za ton, da vidimo kako smo sa tonom. Ajmo tonac. Dobro. Sve ok. Volimo te. Da li se dobro čujemo? Čujemo se dobro. Ok, onda je to samo jedna osoba, nešto je jeka. I volimo te Isuse, i u sebi nemaju postojanosti, baš kao ni životinje i biljke u tim snovima, i brzo mijenja oblik. Ali ovdje je bilo sasvim drugačije, jer najprije ja nisam bio neprekidno kao u snu, jedino u pasivnom stanju, već u jednom kao potpuno neovisnom aktivnom stanju. I drugo, sve što sam vidio je bilo jako postojano i ljudi su također bili u potpunosti ljudi.
To znači kao stvarni ljudi. Ono što su oni rekli je bilo dobro, istinito i ozbiljno. I omogućili su mi da jasno razumijem da ne žive u snu nalik neznanju u svezi svega što mislim, želim i činim na zemlji. To krasno imate opisano u već spomenutoj važnoj knjižici Vizije iz duhovnog svijeta Sundar Singha, koji je dakle komunicirao također sa duhovima umrlih pravednika, anđelima, naravno vidio i duše umrlih, pratio što se s njima događa i to je visoko vrijedno duhovno iskustvo i ujedno i dokazuje slučaj zašto su takva iskustva potrebna. Uglavnom, oni znaju što se događa, pa onda je to isto dobro zna da nismo sami. Recimo, ja sam se znao, mislim, to je za nasmijace, ono, meni su pričali kad sam prije odlazio u Hercegovinu, jedna žena koja je dolazila kod nas, kad ide s mužem voditi ljubav, onda sliku gospe spusti da je gospa ne gleda, znaš. Ali gospa ako gleda, gleda ona svejedno, ne gleda i slike, znate. To je više zbog njihovog psihološkog stanja i opuštanja. Ali u svakom slučaju mi nismo nezamijećeni, znaš, kao nikome ne gleda, kao mogu ukrast susjedu smokvu. I pazi, dakle, on je spoznao, i to je prva velika poruka, kad su mu se oči otvorile za početak, da umrli nastavljaju živjeti, da su potpuni ljudi, da nemaju neko nestvarno postojanje. I to je dosta važno, jer većina u crkvama ni ne vjeruju da žive nakon smrti, bar se tako ponašaju, da ih čeka sud i da stiže pravedna naplata, pa bi im dobro došlo da malo vide. Znate, i to je blagoslov kad vidiš, kad ti se oči otvori, ovdje po milosti koja je ukazana kroz Rafaela. I pazi, istovremeno sam također vidio svoje drugove u prirodnom svijetu, gostioničara i Ivanove učenike, dakle ljude koji su pored njega, ovo nije san nego vizija. Vidio sam također njihovog učitelja i čuo ono što im je rekao. I također sam vidio gostioničareve pretke. Dakle, sad opet imamo gostioničara kod kojeg se u gostionici ovo događa, ili možemo reći u konačištu, u krčmi, ali su bili prisutni njegovi preci, što se njemu ukazalo kad su mu se oči otvorile, i to unazad 10 generacija. I vidio sam među njima kraljevske osobe koje su sa njima govorile tajnovitim jezikom kojeg nisam razumio. Taj tajnoviti jezik je u stvari jezik duhovnog svijeta, i to je ono što mi kažemo nebeski jezik. Ko što kaže Pavle u 1. Korinčanima 13.1, ako bi govorio sve anđelske i ljudske jezike. Stoga postoje jezici anđela ili nebeski jezici. I također sam vidio gostioničareve pretke unazad 10 generacija i vidio sam među njima kraljevske osobe koje su sa njima govorile tajnovitim jezikom kojeg nisam razumio. Okruženje je nalikovalo zemaljskom, jer i to ljudi ne znaju. Recimo da kad umru, da je svijet u kojeg ulaze, ko na zemlji, samo imamo različitih zemalja, predjela i na zemlji, pa imamo pustinje, imamo savane, tundre, šume, prašume i tako, razne mora, oceane, tako i tamo. I već učite jedno vrijeme o tome da okruženje u kojem se duh nađe odgovara njegovom unutarnjem stanju. Ali hoću reći da postoje stvari ko na zemlji i tamo, jer su one na zemlji ništa drugo nego blijedi, ali ipak odraz duhovnih stvarnosti. I to je isto nešto što jedan broj ljudi sigurno ne zna u crkvama, a to je da je čovjek potpuni čovjek i da je okruženje potpuno okruženje, da on nastavlja živjeti kao cjelovito biće, samo se neke stvari mijenjaju jer se prilagođavaju njegovom stanju, za razliku od života na zemlji, kad je to isto slučaj, ali je to daleko manje i nesavršenije. Jedan od razloga je zbog slobode izbora i zbog promjene, koja je lakša na zemlji dok su takvi uvjeti dostupni, a tamo se to naravno umanjuje i zato je promjena daleko teža. I okruženje je nalikovalo zemaljskom, prekrasne planine, polja, vrtovi, vinogradi, dakle kad su se čovjeku oči otvorile, po milosti, ne zbog zrelosti.
Mogao se vidjeti veliki broj kuća za stanovanje koje su izgledale jako lijepo i dobro očuvano i izuzetno prostrano okruženje bilo dobro osvijetljeno. Iako nisam mogao pronaći ni jedno sjajeće nebesko tijelo na čisto plavom nebu. Ali najčudesnija stvar je bila da sam ja kroz duhovni okoliš kojeg sam jasno vidio, mogao također vidjeti puno od ovog materijalnog okoliša, ali samo na nekoliko trenutaka, a ipak duhovno okruženje je ostalo postojano, hoće reći jer je imao viziju sa otvorenim očima, da je mogao vidjeti i duhovno i ovdje. I sve ovo je sad za mene dovoljan dokaz da ono što sam vidio nije bio samo lažni san, već stvarno. Dakle, nisam spavao, to je bilo pri svijesti, hoće reći. I za njega je to bilo jako važno, o čemu u nastavku, zašto je i tražio dodatna objašnjenja, što opet ukazuje na blagoslov takvog iskustva, jer poziva na dodatna objašnjenja koja ti trebaš tražiti. To je kao poziv na dodatno objašnjenje, ali ga moraš tražiti da bi kroz dodatno objašnjenje napredovao u svom duhovnom životu, na što te ovo iskustvo potaklo. Zato bi bilo dobro da ti se nekad oči otvore, pa da vidiš malo u nebo, ali malo u pakao. Sad je samo pitanje da li će također i drugi, dakle koji su bili uključeni u iskustvo po ispruženoj Rafaelove ruci. Sad je samo pitanje da li će također i drugi htjeti reći, ali vjerno istine to, da li su vidjeli i čuli isto što sam ja vidio i čuo. Ako to učine isto tako vjerno i istine to poput mene, onda potpuna istina stoji ispred nas, više nego 1000 puta dokazana, možemo reći, u prirodnome sa nekim riječima. Naime, da nakon smrti tijela postoji siguran i postojan opstanak duše svakog ljudskog bića, bilo da je on poganin ili židov. Mislim, vi morate znati da su ljudi bili izrazito zbunjeni u vrijeme Isusovog prvog dolaska, jer uskrsnuće nije nikakvo veliko čudo. Znate, ali kao Isus je uskrsnuo od mrtvih. Mislim, što je čudo je da je uskrsnuo s cijelim tijelom, ali to da on uskrsnuo iz mrtvih, to nije ništa čudno. Svi uskrsuju od mrtvih, to vam je jasno. Niko ne ostaje u grobu. Ali njima je to bila isto ono prevelika stvar. Razumijete? Dakle, ovi su zbunjeni jer ni ne vjeruju. Oni traže dokaz da postoji život nakon smrti. Imaju svoje ko zna kakve ideje o tome što se događa, u kakvom je čovjek obliku, koliko njega živi, koliko njega čeka da se tijelo digne iz groba koje se neće dignuti. Volimo, misli kako oni misle u sudnji dan. Ko zna što se ljudima čini i kakvi su, je li postoji nešto, je li to sami mrak ili samo svjetlo, svakakve ideje imaju ljudi. I pazi, neka sada sljedeće poglavlje 134. 8. knjige Velikog Ivanovog evanđelja, a neka sad i ostali otvoreno kažu da li su i oni također vidjeli i čuli isto. Ja to ne zamoljevam bez razloga. Vidi, koji je uvjet da primiš istinu. Ovo je kapetan, normalno, rimske vojske. Jer ono što je meni važno je čista istina. Recite i vi da vidim da li ste i vi vidjeli isto. Jer ako ste i vi vidjeli, nije to neka moja fantazija. Onda je to tako. I ja želim znati čistu istinu o tome da li čovjek ili ljudi žive nakon smrti. Jer ono što je meni važno je čista istina sa ciljem da bi dokazao kako ova vizija nije bila san, već stvarnost. Kad kaže san, misli se nešto nestvarno, kako je to inače kod ljudi u snovima, nešto fantastično, ali ovo je stvarnost. Jer jednom sam sanjao kao u stvarnom životu jednog od moje najdraže braće. Kako smo bili zajedno u Ateni, to vam je glavni grad Grčke, i kako smo razgovarali o jednoj važnoj stvari. U to vrijeme sam još bio u Rimu, a taj moj brat na otoku Rodosu, što je grčki otok, gdje je trebao obaviti neki posao. Zapisao sam koji sam san imao, tako da ga ne bi zaboravio. Ali pola, ovo je sad iskustvo u koje se Rafael uključuje sa važnim objašnjenjem. Dakle, on je sanjao, brat, negdje, i to što je sanjao se dogodilo nakon pola godine. Sreo je tog brata i skoro
identičan razgovor, ne identičan, skoro identičan razgovor su vodili. I sad on pita što je to bila. Ali pola godine kasnije, taj moj brat i ja smo se našli u Atene, na istom mjestu gdje smo se našli u mom snu. I tema našeg razgovora je bila, iako uz nešto drugačije riječi, dakle riječi su bile malo izmijenjene, ista kao i ona o kojoj smo pričali u mom snu od prije pola godine. Nakon razgovora sam zapitao svog brata da nije i on prije pola godine također imao takav san kojeg sam ja imao te i te noći. Prilikom čega sam pokazao svom bratu točne zabilješke koje sam ponio sa sobom u Atenu. On ih je jako pažljivo pročitao i bio je jako iznenađen da se moj san, koji je na određeni način bio proročki, sad skoro doslovno obistinio u Atene. Ali on me također uvjerio kako on sam nikad nije imao nikakav san o tome i da također nije imao ni najmanju ideju da ćemo se vidjeti i razgovarati u Ateni. Iako je često razmišljao o meni, iako je često razmišljao o temi o kojoj smo razgovarali. I prema tome me želio posjetiti u Rimu. On je također često imao snažnu želju da me vidi, ali da ćemo se vidjeti i govoriti jedno sa drugim toliko jako podudarno onome što je ovaj sanjao u Ateni o tome, kako rekoh, on nije imao ni najmanju ideju, a još manje sličan san. Stoga ovaj san bio nešto što je za mene bilo istinito, ali zašto moj brat nije znao ništa o tome? Pošto je stvar u stvari bila važnija njemu nego meni, dakle ono o čemu su pričali. Što je moj brat bio u mom snu? Ništa drugo do slika koju si je fantazija, ovo se sad on pita, koju si je fantazija moje duše kao živu plastificirala i sigurno mu u usta stavila od njega izgovorene riječi. Jedino ja sam bio pravi ja, sve drugo je bio proizvod fantazije moje duše, o kojoj ja međutim ne mogu reći da li je bila slobodna ili duša, neovisno aktivna, ili se i dalje samo ponašala pasivno. Dakle, on je sanjao san i nakon pola godine se relativno u stvarnosti taj san i dogodio. I sad se on čudi o tome, jer brat nije imao takav san i nema nikakvu naznaku toga što se dogodilo, ali ovaj to sanje. Sad se on pita što je on u stvari sanjao. Kako se to moglo i zašto se to dogodilo? I Anđeo Rafael će mu odgovoriti. To su vrlo važna objašnjenja o čovjekovom ustrojstvu i aktivnosti duha duše u tijelu, kroz i zbog tijela ili bez tijela, pokorenog tijela u toku noćnog odmora. I stoga to je razlog zašto bi ja ovdje volio čuti također od drugih koji su baš kao ja i dalje u materijalnom životu, to znači u tijelu. Najprije, da li su me vidjeli kao što sam ja njih vidio, dakle za vrijeme te vizije? I drugo, da li su također vidjeli i čuli sve druge stvari koje sam vidio i čuo? Dakle, neka sada govore istinito i slobodno, jer ovdje je riječ o najvažnijoj životnoj istini za svako ljudsko biće. A to je da li čovjek živi ili ne živi nakon smrti kao potpuni čovjek, bio on Grk ili Židov. To je uistinu sve ili ništa. Latinska izreka je aut Cezar, aut nihil, car ili ništa. Jer ako su takve pojave jedino poput snova sa kojima ni jedna mudra osoba ne može dokazati takvim snovima, stvarni i vječni nastavak života duše nakon njezine tjelesne smrti, onda je svaka etika bez stvarne vrijednosti, a zakoni i njihovi zahtjevi i obećanja imaju samo malu, ali istovremeno iluzornu vrijednost za vremeni i civilni život, ali što se tiče duhovnog, ono pripada starim Augijevim štalama, to su
iz grčke mitologije neke priče vezano za starog Ogija. Ali ako je takva pojava stvarnost koju su dokazali različiti stvarni prijatelji istine, jedino će onda ohrabrujuća etika biti osvjetljena sa posve drugačijim svjetlom, posebno u svom duhovnom aspektu koji uvijek snažno istupa naprijed. Ja sam veliki prijatelj istine i ovo sam vam opisao u svojoj ozbiljnosti. Prema tome recite sad također potpunu i pravu istinu. Nakon toga su svi ispričali jako otvoreno što su vidjeli i čuli. I zakleli su se kako je njihova priča bila prava istina. Kad je kapetan čuo ove priče i kad je na taj način bio u potpunosti uvjeren da je ono što su oni vidjeli sadržavalo potpunu stvarnost. Hoće reći da su i oni vidjeli što je on vidio. Da to nije bilo nešto subjektivno, fantastično što mu se pričinilo. I ako su svi oni to vidjeli, onda to što su vidjeli stvarno, i to je pitanje od najveće važnosti, a to je da li ili ne čovjek živi nakon smrti i kakvo postojanje ima, da li je cjelovit čovjek. Mislim, to je vrlo važno pitanje u svakom pogledu, jer dobar broj ljudi, vjerujte mi, pričao sam s njima, oni iako su u crkvi, mislim prije svega na vladajuću crkvu, oni ne vjeruju da čovjek živi nakon smrti, a njihovo opravdanje ili izgovor je pa nije se nitko vratio. A to isto dokazuje koliko su zbunjeni, jer puno njih se vratilo. Jer puno njih se vratilo. Znate, oni su bili duhom tamo i onda su se vratili. Neki su i umrli pa su se vratili u tijelo. Znate, to se zove uskrsnuće od mrtvih. Ali oni su zbunjeni i ne zanima ih istina ko našeg kapetana, pa ostaju zbunjeni ako bi da bi bili istinski tražitelji našli istinu po zakonu iz Mateja 7, stihovi 7 i 8. A to je tražite i nastavite tražiti, naći ćete, jer svaki koji traži i nastavi tražiti nalazi sasvim izvjesno. Volimo te Isuse. Kad je kapetan čuo ove priče i kad je na taj način bio u potpunosti uvjeren da je ono što su oni vidjeli sadržavalo potpunu stvarnost, on reče Rafaelu: gledaj, mladi dive, to je za mene sad više vrijedno nego li 1000 mudrih govora, predavanja i prekrasnih dijela najizuzetnijih i posebnih ljudi koji jedino zapanjuju svoje bližnje sa riječima i dijelima dok oni sami žive među njima, ali koji će kao umrli ljudi zauvijek nestati i utihnuti. Dakle, hoće reći ovo jedno iskustvo, moje iskustvo i u potvrdu njega i iskustva ljudi koji su pored mene, meni više znači i daje mi jedno potpuno uvjerenje u istinitost opisanog, to jest viđenog pa opisanog, nego da mi je netko to dokazio i 1000 puta svojim riječima i ko zna kakvim dijelima. Dakle, onima koji su ostali u zemaljskom životu ne prestaje ništa drugo do slijepog nasumičnog vjerovanja bez ikakvog uvjerenja, da bi na kraju ipak moglo biti onako kako su ljude naučavali davno preminuli mudraci. Ali sad, ja ne samo da vjerujem u vječni nastavak života duša ljudi nakon smrti tijela, već sam čak uistinu potpuno uvjeren i mogu prema tome također obznaniti mnoštvu drugih ljudi da je staro vjerovanje u jednog istinitog Boga i u vječni nastavak života duše nakon smrti tijela istina koja je potpuno jasna, dokazana različitim neosporivim iskustvima i da svaka osoba sebe može uvjeriti u to ako će živjeti vjerno u skladu sa riječju i objavljenom voljom jedinog vječnog istinitog Boga. O, ali jedino sad, također svaka riječ koju sam čuo iz najvjernijih svetih usta učitelja, misli se na Isusa,
učitelja nad učiteljima, velikim slovom učitelja, ima za mene svoju istinsku i stvarnu vrijednost. I ja ću se potruditi ne samo da putem dijela sam ostvarim njegovo učenje, već da na taj put izvedem i postavim na tisuće njih. Dakle, on je jednim iskustvom koje je bilo vjerodostojno, ne samo spoznao za sebe i bio uvjeren, nego je dobio je snagu i poticaj da to i druge naučava. Razumijem? Volimo te Isuse. Mislim, Swedenborg, a o tome kasnije, ne o njemu, nego o onome što se njemu dogodilo i zašto i u kakvom je on stupnju vizije, Swedenborg je bio taj, pa prijatelju moj, od onoga što je on vidio i čuo u duhovnom svijetu, pa uključuje duhove umrlih ljudi koje on zna, jer on sam tvrdi da priča sa umrlima koje on zna ono za života, ali i sa svima poznatim o povijesti. On je od toga imao službu. Jer od tamo je riječ Božja koja prenosi te zakone u prirodnu stvarnost. Koje moramo spoznat duhovno, a lakše je ako ih vidimo na djelu, jer smo u duhovnom, razumijete? Pa je njegov objavo tamo uglavnom. I zato mu se riječ i otvorila. Govorimo o blagoslovima toga da imaš ovakvo iskustvo i zašto bi recimo u viziji bilo kakve vrste, noćna vizija, dnevna vizija, otvorene oči, zatvorene oči, bilo dobro za nekoga da vidi da ljudi koje poznavao i dalje žive. Znate, i da se recimo popriča sa svojim ocem, recimo, ko naš kapetan, pa da mu onda neki mudri savjet, ili ako se jako pati, muči negdje, ako je promašio život, pa da mu kaže, sinko moj, pa nemoj tako, nemoj tako, sinko moj. Bilo bi naravno također dobro ako bi ja osobno u slučaju potrebe imao snagu i moć na način kako smo mi sad iskusili, misli se kao Rafael, uvjeri također i druge ljude, dakle taknuti ih da se njima oči otvore pa da ne moram objašnjavati jer će sami vidjeti, uvjeri također druge ljude da govorim potpunu istinu. Ali za sad to nije nužno, pošto će svako ljudsko biće koje će me na neki način bolje poznavat, znat i tekako dobro da ono što ja kažem mora biti dobro utemeljena istina, pošto se ja nikad nisam htio zadovoljiti jedino sa riječima. Prema tome, to bi bilo potpuno dobro. I pošto sam ja sad ovdje već ispričao svoj san, bilo bi mi izuzetno drago primiti od tebe, mladi, mudri dive, malo objašnjenje, sad pita Rafaela, zove ga div, ili zove ga div ili gorostas, ili ti ga, dosta je div ili gorostas, mudri dive, malo objašnjenje o prekrasnim stvarima koje su se tamo dogodile. Sad je vrlo važno pitanje, ja sam ga ozelenio da vam ga istaknem. Ovo bi se pitanje i vi mogli pitati, ili ovo pitanje se ljudi pitaju. Pazi, jer ne može biti sumnje da taj san zasigurno sadržava puno toga duhovnog. Slušaj, ali kakav je sad odnos s materijalnim koje se zbilo tek nakon pola godine? Ili razumijete da je to u stvari što ljude zanima? Ja nešto sanjam, ali koja je poveznica sa mojim životom u svijetu? Da li će se koliko i što dogoditi od toga? Da li ima ikakva poveznica? Razumijete da je to važno pitanje, ponovit ću. Jer ne može biti sumnje da taj san zasigurno sadržava puno toga duhovnoga, ali kakav je sad odnos sa materijalnim koje se zbilo tek nakon pola godine? Dakle, kad se doista našao s bratom u Ateni, kad su skoro doslovno razgovarali to što su već izrazgovarali u Ateni u snu. Kakva je bila vrsta Atene koju sam vidio u snu? I što je bio taj brat? I to što sam, tko je to ili što je to ta osoba s kom sam ja pričao u snu, i odakle on nabavio riječi koje mi je govorio dok je bio objekt izvan sebe. Dakle, dok to nije bio brat, nego je bilo nešto, što je to,
i odakle mu riječi koje mi je govorio, koje mi onda i govorio kad je bio stvarno brat, ne objekt izvan sebe, nego pravi brat, objekt glavom i bradom. Mislim, kužite da je ovo vrlo važno pitanje, je li tako? Kužite da ovo, mislim, vi kužite da je ovo vrlo važno pitanje. Vi kužite da ste vi blagoslovljeni, jer nema nitko odgovor na ta pitanja. Znate, ako mislite da netko ima slobodno, vi njih pitajte. I ako se jako nasekiram, napravit ću knjižnicu snove. A počeo sam se sekirat malo prije. I pazi, kakva je bila vrsta Atene koju sam vidio u snu i što je bio taj brat i odakle on nabavio riječi koje mi je govorio dok je bio objekt izvan sebe. Jer to nije mogla biti duša mog brata, sad zaključuje, koja je postala na ovaj ili onaj način slobodna, pošto on o tome nije znao apsolutno ništa. Vidio, on ovdje krivo zaključuje. Rafael će mu to objasniti. Jer i njegov brat je imao iskustvo. I on je doista u duhovnome, sjećate se srodnih duša, ali nije bitno srodna duša, nego duhovni svijet, pričao s bratom. Ali je brat na drugom stupnju razvoja i kad se vratio u tijelo nije mogao prenijeti iskustvo, a ovaj kad se vratio je prenio iskustvo. Ali ovaj sudi po sebi i ne zna prirodu stvari i misli da to što se brat ne sjeća da nije imao iskustvo, a u stvari je imao iskustvo, ali se ne sjeća zbog njegovog duhovnog stanja. I tako su vam ljudi često zbunjeni. Krivo zaključuju. To ne znači da ima loše namjere, samo ne zna prirodu stvari. I tako vam je u crkvama. Znate, ja vama moram reći, ako vi nemate nekog Rafaela blizu sebe, vi ste zbunjeni i ostat ćete zbunjeni. Znate, vi ćete redovito svakodnevno bar 100 puta ovako krivo zaključiti, ali čin ćete se sve u redu. Ovo je zaključivanje izvan spoznaje o prirodi stvari. Dakle, jer brat ne zna ništa o tome u svjesnom dijelu, ovo je predzadnja podtema seminara snove. Što je prvi dio seminara ili predavanja o snovima, drugi dio će se zvati tumačenja snova. Ovo nije tumačenje, nego je podtema zbivanja u čovjekovom ustrojstvu tijekom odmora, bilo po noći ili popodne, ovisi kad sanja. I zbog ovog ustrojstva kod brata, a objasnit će i zašto, on nije mogao prenijeti iskustvo, ali je bio tamo, iskusio je, nije mogao prenijeti u svoju svjesnu dnevnu aktivnost. Dok je ovaj brat ovdje kapetan to mogao, ali sad kapetan krivo zaključuje jer ne poznaje prirodu stvari. On misli jer ovaj nema svjesnost da nije bio, ali je bio kao ne bio, ali ne može prenijeti zbog duhovnog stanja. I tako vi, ako niste budni, redovito ovako krivo zaključujete. I vi i oni u crkvama. Ali mislite da je sve u redu i onda samo ode ti negdje gdje ne bi trebao ići. Ali dalje si ti u pravu i misliš da je sve u redu. Jer sudiš po osjetilima da ne poznaješ prirodu stvari. Znate, tako ćete vi doma zbunjeni završiti. Jer ovo možete pohvatati koji mislite da ste pametni. Nema pametnog bez duha Božjega. Razumijete? Ne postoji. To je sve ludost. I on mora biti u očitovanju. I kad je on u očitovanju, onda vidiš, onda razumiješ i onda možeš i prenijeti. A točno to će Rafael reći. Po tome što sam ja to objasnio, vi znate da sam ja to i u tome, inače vam ne bi mogao objasniti, jer možeš objasniti ili dati samo ono što imaš, to vam jasno. I ako ja vidim da ti ne daješ, to znači da nemaš. To znači da si zbunjen i da ćeš propast, da ćeš skrenut s puta, već si skrenuo i bolje ti je zvati u pomoć. Amen. Aleluja. Jao si ga mene, Isuse, pomagaj, jer sud je blizu. I pazi, jer to nije mogla biti duša mog brata, ponavljam zadnju rečenicu da bi nastavio, koja je postala na ovaj ili onaj način slobodna, misli se tijekom spavanja, znamo je duša u slobodnom stanju, da nije nužno u tijelu, iako je tijelo živo, ali ona ide. I pošto on o tome nije znao apsolutno ništa, e sad Rafael reče, Rafa, El, El je Bog, a Rafa je iscijelitelj.
Amen. Rafael, Bog iscijelitelj. Ja moram reći, kad on pošalje Rafaela, ne treba ti dopunsko. Treba ti Rafael. I sad Rafael reče, postoji, sad pazi, sad ide objašnjenje s neba. Mislim, vama je jasno da ovo može doći samo s neba. I pazi, sad Rafael reče, postoji zaista jako velika razlika između sna kojeg si ti imao tad, Atena, brat, i onog što si sad vidio, a to je vizija u budnom stanju. Ali i pored toga je tvoj san također bio duhovne prirode. Hoće reći, u snu si zabilježio zbivanja koja su se dogodila u duhovnome, jer je i tvoja duša i duša tvoga brata negdje dogovorila susret i vi ste stvarno pričali. To je duhovno iskustvo. Baš kao i svaki drugi san u većoj ili manjoj mjeri, ali to nije potpuno čista duhovna vizija, jer u takvom snu, to su ovi niži stupnjevi, duša nije u tako potpunom jedinstvu ili sjedinjenju sa duhom koji u njoj, vidite, zbivanja u čovjekovom ustrojstvu. Zbivanje je stupanj sjedinjenja ili stapanja duše i duha tijekom noćnog odmora, što uvjetuje kvalitetu ili čistoću vizije. O čemu do kraja predavanja? Danas ćemo ostati dok ga ja cijelog ne ispredavam. Dok vam ovo cijelo ne ispredavam od 8 stranica. Ovo je vrlo kvalitetno. Želim da bude na jednom mjestu. Vrlo važno. Mislim, inače za život. Jer je san samo dio života. I za dnevni život. I pazi, ali to nije potpuno čista duhovna vizija, jer u takvom snu duša nije u tako potpunom jedinstvu ili sjedinjenju sa duhom, to je u čovjeku, koji u njoj, kao što je to sad bio slučaj, sa ovim pojavljivanjem, a misli se na pojavljivanje duha u vremenu kad su kapetanove duhovne oči bile otvorene. Gledaj, u duši su tri jako dobro razlikujuća stupnja vizije i promatranja. Prvi je čak i u snu prirodnih ljudi, kod kojih unutarnji duh pasivno miruje. To su duhovno mrtvi ljudi. Sad ide dio objave koju sam juče čita, pa ću ponoviti, jer je to bilo za juče. Dakle, kad je duh u mirovanju, ili ti ga duhovni život ustrojstva neaktivan, onda je čovjek duhovno mrtav. On je duševno živ. Ali kad je duševno živ, on je zemaljski i đavolji. Jakovljeva 3.15. I njegova mudrost nije s neba. Jakovljeva 3.17. Razumijete? I onda Jakovljeva 3.16, kad su dvoje takvih u zajednici ili u braku, onda je tamo zavist, svađa i svako zlo djelo. Čisto da znate što ja mislim o vama duševnima. Ne mislim ništa dobro. To se vi smješkate, naučili ste po bantonu živjeti, ali ste iznutra ste duševni, zemaljski đavolji. Tu ste zbog interesa i treba vam pomoć dok niste duhovni. Jeste sa mnom. Zato vam služi crkva. Možete slobodno imenovati. I pazi, i onda kad takvi ljudi sanjaju, to je ono što kaže u Sirahu, a to spominjem ne bez razloga, 34. Sirah 1-7, ovo je Šarićeva ili katolička Biblija, i kaže ono ovako, volimo te Isuse, što je na nečistu čisto i što je na laži istinito. E, ali takvo ti je stanje i preko dana, prijatelju, dok si beba u Kristu. Ti si zbunjen i u obmane. Tebi treba vodstvo, tebi treba štab pastirski. I zato dolaziš u crkvu. Jeste sa mnom?
Nisi počasni gost pa sad treba trčati oko tebe. Ti si pacijent kojeg treba operirati, treba ti pomoć. I bez pomoći ćeš umrijeti. Kao pacijent od neizlječive bolesti. Jeste sa mnom. A to što vi fantazirate o vašem životu, to je samo znak da ste jako zbunjeni i blago vama da vam ovo ovako ima netko za reći. Jer vi ovo ništa nit možete, nit ćete ikad spoznat. Nemate, vi nemate mogućnost dok ste takvi ovo spoznat jer ti treba aktivnost duha. Stoga ti je jedina pomoć od onoga koji je aktivan u duhu izvane, ko što je on iznad njega pružio ruku i onda se proces odvio po milosti i on je nešto vidio. Tako vi kad dođete na bogoslužje, ja pružim ruku i vi nešto vidite. Ali čim se maknete od milosti, vi se vraćate u vaše stanje razjedinjenosti duše i duha i opet sve vidite u obmane. I jeste skužile? Ovo vam je pomoć koja vam je potrebna i valja vam se pokajat dok još možete. Može? Dakle, dok nisi duhovno budan, treba ti pomoć. I ta pomoć se u božanskom naumu Kristu zove služba. Efežanima 4:7-16. Naglasak na 11-13. I onda kad takvi čitaju pismo, samo su još više zbunjeni. Što mnoge lažne doktrine dokazuju. Inače, bila jedna doktrina. Znate, to vam je zbog Babilona. Bila je jedna doktrina, jedan jezik. To nije jedan jezik, jedna doktrina. Ali onda zbog oholosti su se pobrkali jezici. I sad živimo u vrijeme pobrkanih jezika. Svako ima svoju doktrinu. Doktrina je jezik kojeg spominje. Jeste li sa mnom? Ovo vam je poziv na pokajanje. Volimo te, Isuse. I pazi, misli, važi za ove ovamo koji će slušati, ne govorim samo vama, vama je jasno. Gledaj, kaže Rafael, a to je, znate, jedan od anđela, arhanđela. Gledaj, u duši su i tri jako dobro razlikujuća stupnja vizije i promatranja. Prvi je čak i u snu prirodnih ljudi, kod kojih unutarnji promatranja u snu, duh pasivno miruje poput duha biljke u klici sjemenke. Znate, ti misliš da si kršćanin samo zato što si sjeme. Ne, ne, ti nisi kršćanin. Kad umre sjeme i izađe život, onda si kršćanin. I onda od tog na tebe izrastaju drugi kršćani. Onda si kršćanin. Ne zato što si sjeme u paketu koji se zove crkva i stojiš u ladice. A to se neće dogoditi, nećeš postati kršćanin, osim što imaš oblik kršćanstva, dok duh nije budan. O tome sad ti daju slici kako to funkcionira. I pazi, prvi je čak i u snu prirodnih ljudi, kod kojih unutarnji duh pasivno miruje poput duha biljke u klici sjemenke, samo prirodni pogled i promatranje, čisto prirodni. Duša u sebe, tekst od juče i prekjuče, juče manji dio prekjuče, to jest prethodno i predprethodno predavanje, oba su bili juče, pazi. Duša u sebe ili unutar sebe, nosi kao svijet u malom, jer duše svijet u malom, knjižica broj 39, treći dio knjige Bog je ljubav, sve što zemlja sadrži i uključuje u i iznad na velikoj skali, jer je prošla kroz stvaranje. Pa onda kasnije kad prođe kroz stvaranje i usavrši se, ima sve u sebi da stvara za druge pale duhove forme kroz koje one kao i ona mogu naći oslobođenje i to je načinimo. Ne da je Bog trojstvo, nego savršeni sudjeluju u stvaranju. I zato je po Isusu sve stvoreno. Volimo te, Isuse. Duša u sebe ili unutar sebe nosi kao svijet u malom sve što zemlja sadrži, uključuje u i iznad na velikoj skali. Kad za vrijeme sna osjetilni organi tijela odmaraju kao da su mrtvi i neaktivni, onda će duša koja ne spava ili ne umire sagledavat, pregledavat, ispitivat jednu ili drugu stvar iz materijalnih slika u sebi, oživjet će ih na trenutak i radovat će se ako naiđe
u sebi prvi stupan promatranja, projekcija dušinih stanja i sadržaja, ako naiđe na nešto što je lijepo i ugodno. Međutim, ako naiđe na nešto dosadno i ružno, onda se ona prestraši u snu i učinit će sve što je u njezinoj moći, to jest ulaže sve napore da se riješi te uznemiravajuće pojave, potpuno se vraćajući u meso svoga tijela, a ja vam to sad objašnjavam, to je buđenje zbog noćne more. Bjež nazad u stvarnost. Jeste čuli? To imate objašnjenje tu. Ono što duša promatra u snu u takvom prvom stupnju vizije ima onda naravno samo neobjektivnu, nego jedino pasivnu subjektivnu za tu dušu, ja dodajem stvarnost, bez ikakve povezanosti, kako smo naučili, kao u kaleidoskopu. Jer onda sve se mijenja i tako, jer duša je zbunjena u tom stanju, prirodna, neaktivan duh Boži, ono puna nečistoće i zloće, jer onda ona na materijalan način promatra jedino slike iz svog vlastitog svijeta, te je prema tome dijelom aktivna, a dijelom pasivna. I on kaže na drugom mjestu patnička, trpeća, ono znači ona trpi to što se događa pasivno, jer u jednom je dijelu aktivna, a to je iz nje proizlazi, a u drugom dijelu jadna što će, sad to mora trpiti. Sama si je stvorila svijet i sad ne može pobjeći iz njega, razumijete taj dio. Ali u snu, tako isto u dnevnom životu, ti si stvoritelj tvog svijeta i sad kad si ga stvorio, sad pasivno trpiš ono što si se sam priredio. Možete shvatiti taj dvojaki zamah. Ok. Ali u snu kakvog si ti imao, nastavlja Rafael, duša je u stanju prijelaza iz prvog stupnja vizije u drugi. Dakle, nigdje nema prvi, drugi, treći, pa onda skok, nego prijelaz. Jer moraš sazrijevat. I u prijelaznom je miks, kao bočata voda. Tu evo dolje kod nas je ulijeva rijeka jedna, u more, i tu je bočata voda. Tu je miks. Tako da nema naglo, ima prijelaz. Prijelaz. Znate, jer bi inače čovjek bio mrtav, kad ga se cik, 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 nema ga. Nije stigao slobodno odlučiti, već ga nema. Pa čak i kad je promjena iz zla na dobro, i dalje nemate, jer sam ja sa tebi dao sve dobro i ništa zlo nema, nego postepeno. I pazi, u tom slučaju, dakle ona je sad tu u slučaju kapetana, na prijelazu iz prvog stupnja vizije prirodnog, čisto prirodnog, prema duhovnom, u drugi viši stupanj vizije. U tom slučaju je duša već više izolirana, ne skroz, od svog čisto materijalnog dijela, tijela, na određeni način ostavlja svoje tijelo. Dakle, ovo je podtema zbivanja u čovjekovom ustrojstvu tijekom noćnog odmora, spavanja, a možemo i popodnevnog odmora, spavanja. Na određeni način ostavlja svoje tijelo, uz pomoć svoje aure se u potpunosti spaja sa izvanjskim svijetom, razmatra te osjeća onda iz životnih uvjeta i materijalnih uvjeta na zemlji koji djeluju na nju stvari koje su jako udaljene i koje sadržavaju veći stupanj istine. Dakle, što je duša više oslobođena od materijalnog i što je duh u njoj više probuđen i aktivan u duši, to duša ima veći radijus kretanja. Drugim riječima, toliko nije ograničena tijelom, jer se tijelo naziva posljednjim zatvorom za jednom potpuno slobodno, pa onda vlastitom krivnjom zarobljeno, sad na putu oslobađena kroz cijelo stvaranje i sad u konačnom utjelovljenju u prilici da se potpuno oslobodi forme i vrati u potpuno slobodno postojanje. Stoga je tijelo posljednji zatvor za jednom savršenog, sad nesavršenog, time palog, na putu usavršavanja nazad u izvorno savršenstvo anđela. Hello! Nisam vas ni pitalo vama zanimljivo, izgledate mi malo zamišljeni. Nemamo ni puno, imamo dosta u stvari ljudi, ali nemamo puno ovih koji su na ekranu. Evo jedna kaže lipo.
znači počela nešto malo je shvatila. To je komentar oni koji su nešto malo shvatili, inače bi bilo ono baš veće oduševljenje. Nastavljamo. Ali kako je ovo već viši stupanj duševne vizije, vrlo često se događa da duša kad se probudi i vrati u tijelo, nema nikakvo sjećanje o onome što je vidjela i čula u tom višem stupnju vizije. Pošto to mozak na određeni način ne može zabilježit da bi omogućio duši kad je tjelesno budna da vidi ono što je vidjela i učinila u svojim slobodnim životnim uvjetima. Dakle, duša još nije na takvom stupnju da može prenijeti nazad u svoje svjesno postojanje dnevno u tijelu to što je iskusila, doživjela, činila u slobodnom stanju kad je tijelo u stanju mrtvila. Dakle, to ne znači da ona nije iskusila, to samo znači da ne može prenijeti u svoje svjesno postojanje, jer je još uvelike nerazvijena, čitaj nesavršena, čitaj nečista i čitaj sotonska. Jer nema ništa nečisto u stvaranju, što je od Boga Oca, sve od sotone. I koliko god smo ja, ti, mi, vi, oni, još u nesposobnosti uživati najviši stupanj postojanja, o čemu i Rafael svjedoči, jer on je takvo postojanje, to znači da nas ono sotonsko u nama i oko nas, našom krivnjom, u tome spriječava. Čisto da znate protiv koga ili čega se borimo. Znate. Nema ništa čisto što stoji na putu čistog. Sve je nečisto. A sve nečisto ima samo jedan izvor, a to je nečisti ili nečastivi. A to vam je sotona. I protiv njega se borimo i njegovoga. Da se oslobodimo i to ne djelomično, nego potpuno. I to je moguće samo u cijelom svemiru. Samo u Kristu i po Kristu i po njegovom nauku i kroz njegov primjer kojeg slijedimo. I pazi. Ali neki ljudi, kao i ti, također imaju mogućnost zabilježiti u prirodnom mozgu također i ono što su vidjeli i čuli u tom višem stupnju vizije. Iz sna ili iz slobodnijeg stanja vizije i akcije duše. I ako se duša onda vrati u tijelo i probudi, također tjelesno ona može vidjeti u mozgu sve što je vidjela, učinila ili čula u svom slobodnijem i višem stupnju vizije. Iz toga, iako je i tvoj brat također imao potpuno istu viziju koju si i ti imao za vrijeme te iste noći, to znači sreli ste se u duhu, ipak njegova duša nije imala mogućnost zabilježiti u prirodnom mozgu ono što je vidio i čuo u svom višem stupnju vizije i zato on to nije mogao zapamtiti čak ni djelomično, ali to ne znači da nije doživio kako je kapetan krivo zaključio. Prema tome, ti uistinu jesi u potpunosti, kaže Rafael, vidio i pričao sa dušom svoga brata. Hello. Ali to što su tvoja kao i duša tvoga brata u snu učinile već prije pola godine, rezultat je, ovo je sad jedan novi element, otkriva jednu sposobnost duše koju nesavršeno, jako i nejasno, jedva opipljivo možemo zamijetiti, ali kako se razvijamo, a pogotovo kad smo duhovna bića, onda tu sposobnost možemo uživati i u savršenstvu i u punini, kao što je predviđeno. Ali to što su tvoja kao i duša tvog brata u snu učinili već prije pola godine, rezultat je vrlo velike osjetljivosti slobodne duše, ne duše u tijelo, koja
si iz svojih temeljnih potreba i njihovih posljedičnih stanja, dijela i stvari u svom slobodnom stanju već predočava. Dakle, to je proračun savršenog bića, usavršenog, nadmoćnijeg ovom koji je u tijelo. Već predočava ono što se u zemaljskom vremenu događa mnogo kasnije. Svaka duša, međutim, ima već i u budnom tjelesnom stanju sposobnost praviti buduće planove za sebe i može ih zamisliti kao već ostvarena djela. Ali kako duša u svom tijelu očigledno ne može vidjeti ni osjetiti dovoljno čisto i izvjesno sve uvjete i okolnosti koje su nužne za izvršenje zamišljenog plana, mnogo stvari je ipak promijenjeno u planovima koji su bili unaprijed zamišljeni. Stvari koje se tiču forme, dakle onog oblikovanja ili obličja tog što je isplanirano, a također i u svezi vremena u kojem je duša već sebi predočila namjeravani plan u svoj njegovoj potpunosti. Ali ako bi duša objašnjava sposobnost duše u slobodnom stanju, zbog čega je on u slobodnom stanju onda imao takav san i razgovor i onda se to dogodilo jer je u tom stanju on predvidio i možemo reći uredio predviđajući taj susret puno ranije. I onda kad se to dogodilo, on ne shvaća u tom prirodnom stanju kao ni mi razmišljamo prirodno kako se to dogodilo. A u stvari je to bilo organizirano dok je duša u slobodnom stanju i to je sposobnost duše. Ništa tajnovito i magično. Ali ako bi duša nastavlja također u tjelesnom budnom stanju mogla sve nadgledat, tako jasno kao što to čini u svom slobodnom stanju vizije osjećaja, dakle u vrijeme sna, onda ništa od jednom zamišljenog plana ne bi bilo promijenjeno i on bi također bio sproveden potpuno vjeran. Dakle, dogodilo se točno tako kako si ti u svom duhu dok si u tijelu vidio da će se dogoditi. To je matematika. I on bi bio sproveden potpuno vjerno kao završeno djelo unutar navedenog vremena, jer duša koja može neometano gledat i osjećat, može jako brzo percipirat sve uvjete ili moguće situacije, okolnosti i moguće smetnje. To jest ono što bi taj plan ili ostvarenje tog plana ometalo ili moglo omest. Te istovremeno poznaje najbolja i nepogriješiva sredstva uz pomoć kojih se te smetnje ili prepreke mogu otkloniti na najsigurniji način. I stoga ono što je namjeravalo učiniti se također mora i dogoditi u predviđeno vremenu. To je ono što bi Česlav Miloš rekao. Zapalim vatru i onda sa nepogriješivom točnošću predvidim požar. Jer znam zakone vatre. Znate? Ok, ovdje je velika mudrost, ostavite vrijeme da bi malo razmislili više puta čitajući i promišljajući o sposobnosti slobodne duše, ali to je ista duša kao u tijelu, samo je malo tijelo sputa, ali što si i u tijelu slobodni ili više duhovni, to su ti ovakve stvari jasnije. To možeš točnije predvidjeti neko zbivanje. Znaš? Jer znaš zakone to kako se stvari razvijaju. Zato ja znam ljude upozoravati što će im se dogoditi. Dogodit će im se sigurno. To sam vam malo prije rekao. Ako se ne date razlog, dogodit će vam se sigurno. To je zakone to da ćete propasti. To vam je ono ko jedan, jedan su dva. To je ono ko ljudi koji su u poljoprivredi. Pa on zna točno kako će se stvari razviti. Sa cvijećem ako padne mraz ili ako već padne prerana kiša, ko recimo kod mene na otoku gdje su poznati vinogradi Pošipa u Smokvici i Čari i onda oni točno znaju prema vremenskim prilikama što će se sa grožđem dogoditi. To su generacije promatrale. To je zakonito. Znate? Pa tako isto i u duhovnome. Što si budniji, to ti je jasnije, pa možeš to iskoristiti nekima pomoći, planirati svoj život, recimo tako kao da ćeš ti pogriješiti. Ja znam, mene to ne iznenadi. Znaš, jer vidi se po tebi da li ćeš reagirati na opomenu ili ne. I pazi i gledaj, u ovom se sastoji mogućnost ili sposobnost slobodnije i čišće duše da vidi unaprijed. Ne samo u svezi onog što se nje osobno tiče,
već također i u svezi onog što će se dogodit, happen, pojavit, came up, izbit, take place, izvan nje u svijetu. Takva duša koja je čista, pročišćena i koja je u stanju jasno vidjet i osjećat, može zaista predočit, vizualizirat neprikriveno i potpuno plastično odnos između svih okolnosti, uvjeta i uzroka zajedno sa njihovim sigurnim posljedicama, koje su već odavno prisutne u svezi nadolazeći događaja. Što ne može biti slučaj sa neslobodnom i još uvijek jako materijalnom dušom. Dakle, uočite koju se štetu radi čovjek koji živi prirodno materijalno i čiji je duh mrtav ili pasivan. Kad on nije aktivan, možemo reći pasivan, ali on i dalje mrtav ili nema aktivnosti života tog duha. I to je šteta koju se mi radimo u svakom području našeg postojanja, ne samo u snovima, iako sad to učimo i kroz snove. Evo kaže Rafael, tako sam ti sad objasnio na vrlo prirodan način u kojem je stanju bila tvoja duša i duša tvog brata u tvom snu i kako i zašto. Ali takvo jedno stanje još nije potpuni drugi stupanj vidovitosti duše, jer se duh u njoj još ne nalazi u višem ustrojstvu, u okruženju, već jedino poput duha biljke u sjemenci, nakon što je zrno provelo par dana u plodnoj zemlji, započinje razvaljivati svoj omotač i započinje svoju aktivnost. Uočite postepeno. Evo 136. poglavlje 8. knjige Velikog Ivanovog evanđelja, sad njega započinjemo. Sad govori o drugom stupnju, pa će još o trećem stupnju i onda će o tome kako se to postiže ili kako se to budi, logično, pa ćemo završiti kako smo i počeli. Potpuni drugi i lako prepoznatljivo viši stupanj vidovitosti i osjetljivosti duše, kako u tjelesnom životu duše, to uočite isto je, tako i u snu, nastupa onda kad je duh u duši postao aktivan poput biljnog duha u zrnu sjemenke. Koji je iz tipične duše koja miruje u tijelu zrna započeo stvarat i tjerat korijenje u zemlju i listiće klice iznad tla. Tu se duša počinje razvijati u istinsku i pravu formu, jednim dijelom prodirući u sebe duša, poput rastuće biljke koja svojim korijenjem prodire u zemlju ili tlo, i iz Božje snage i zemlje počinje crpiti odgovarajuću hranu, dok se međutim drugim dijelom, daje nam sliku, sama biljka ranjena, dakle iznutra, s obzirom na tipični stvarni oblik bića te duše, kod nas je to Krist, dok se Krist ne oblikuje nam. Znak da si živ je da i ti i tvoj život sve više naliku na Krista i njegov život. A vi kad pogledate većinu vjernika, jasno vam je da su oni dalje mrtvi. Jer oni ne znaju koju se formu njihov život mora razviti. Pa u evanđelje. O čemu čitaš u evanđeljima? Znate. Jeste čuli ovo? To je samo znak da ti duh još nije budan jer se ne oblikuješ u Krista. I tvoj život se ne oblikuje u život evanđelja. A to bilo tražite da bi spasili što je izgubljeno. I pazi, i onda kaže, a s obzirom na tipični i stvarni oblik bića te duše, putem unutarnje ishrane iz čiste istinske žive Božje snage, to je kod nas život duha, izdiže u sferu svjetla razvijajući se i rastući ka krajnjoj savršenosti. Što se tiče sjemena i stabla, što je korijenje sve dublje u duhu života Božjega. To su grane na van tvoja služba, sve šire krošnje, sve više lišća, cvijeća i plodova. Stoga ako tu nema širokih grana gdje je tvoj život razgranat
da pokriva sve veće područje na zemlji, da blagoslivljaš sve veći broj ljudi sa inteligencijom koju imaš, lišće, znanje, jer lišće je za iscijeljenje narodima, i onda naravno cvijeće i plodova, to samo znači da ti je korijenje plitko, da nisi uopće u dubini božanskog duha, nego da si površan. A takav će ti biti kraj, prijatelju moj, važi za prijateljice. Ali sve ovo se događa putem stalno povećavajuće aktivnosti duha u duši, koji će se ovime sve više i više ujediniti s dušom, jer o tome ovisi kvaliteta promatranja vizije, bilo u ovom svijetu, bilo u snu. I u ovom stanju duše njezina vidovitost i osjetljivost nisu više samo puko naslućivanje, već svjetlo i jasno shvaćanje svih životnih prilika ili odnosa. Zato ja vidim međuodnose i procese i zakone koji upravlja, a ti ne vidiš. To je zbog unutarnje budnosti. Razumiješ? Kao i stoga, kao i toga kako se isti odnose prema vlastitom životu. Dakle, odnose i prilike oko nas. Čovjek na ovom drugom i višem stupnju vizije spoznaje sebe i Boga i može promatrat, rasuđivat kako su duhovi, odnosno duše, kako preminuli, tako i ljudi koji još žive u tijelu, zaista uređene. Ili zašto su uređene takve kakve jesu? Jeste čuli? To što netko ne vidi duše umrlih, ne znači da se on drži pisma i da ne zaziva duhove. To samo znači da je zbunjen i da mu je oko zatvoreno. A kužite? Volimo te. Nekome se to može dogoditi, znate, greškom, pa onda vidi, pa onda mu nije dobro, ali ja sad pričam o ovome otvorenim očima. U potpunom stanju vizije ti vidiš cijelo stvaranje. Nisi nigdje sputan. To je ono što naziva u Hebrejima 6.5 sile budućeg svijeta. Govori za vjernike koji ih već mogu sad početi iskušavati. Zato se to zove kapara. Ne nada, kapara života budućeg, vječnog, božanskog. Jeste čuli ovo? Čovjek na ovom drugom, dakle nije čak ni najvišem i višem stupnju vizije, spoznaje sebe i Boga i može promatrati i ocijeniti, rasuditi kako su duhovi, odnosno duše, kako preminulih, tako i ljudi koji žive u tijelu, jer to su iste duše, samo sad u tijelu, sad nisu, zaista uređene. Snoviđenja takvog jednog čovjeka onda neće ni biti materijalna i nestvarna, o tome smo jučer govorili i ukazali smo da postoje nestvarna i stvarna, a sad objašnjamo i zašto je to tako, već duhovna, čista snoviđenja, istinita i time stvarna. I tu više neće biti nekakve bitne razlike između viđenja u budnom stanju i stanju sna spavajućeg čovjeka, ja dodajem kao kod Swedenborga. Ne znate? Ja dodajem kao kod Swedenborga. Gledaj, ja sam te upravo sad uveo u takvo stanje silom koja počiva u meni. Dakle, silom se ovo i sve drugo po milosti može inicirati. Ali kad se makne sila koja je milost sa strane u svrhu, onda se čovjek vraća u svoje stanje zrelosti. Ali on može kako raste ući u stanje zrelosti gdje mu ne treba nikakva intervencija sa strane, on je stalno u tom stanju. Je li razumijete taj dio? Gledaj, ja sam te upravo sad uveo u takvo stanje silom koja počiva u meni. I tvoja duša je onda mogla neometano vidjeti, a također i razgovarati sa dušama onih ljudi koji su davno umrli na zemlji. Ali na drugom stupnju vizije ti jedino možeš vidjeti i razgovarati sa takvim duhovima koji su na istom nivou kao i ti. Osim Ivana, jer se ukazuje Ivan Krstitelj, pokojni, koji su se poradi svojih učenika premjestio iz viših nebesa svom vlastitom silom, čujte ovo, u
upravo opisanu drugu sferu viđenja i osjećanja. Drugačije ne bi bili u stanju vidjeti i govoriti s njime koji je jako potpun ili kompletan duh. A činjenica da je ono što si vidio ostalo u potpunosti i jasno u tvom pamćenju, to sam ja također ostvario uz dozvolu gospodara. Budući da ono što si vidio i čuo bilo direktno zabilježeno u tvom tjelesnom mozgu, a također i u tvom srcu i bubrezima. Bez toga, dakle bez upliva sile, još nisi u takvom stanju da možeš zbog zrelosti, bez toga bi ti od sveg onog što si čuo i vidio zadržao, to jest donio nazad u svjesno stanje, u zemaljski budni život, toliko malo koliko je duša tvog brata kojeg si prema izvješću tvog sna sreo u Ateni donijela u zemaljski budni život od onog što je raspravljao s tobom u njegovom snu u njegovom snu u Ateni. Je li kužite zašto sam dao naziv ovoj podteme zbivanja u čovjekovom ustrojstvu duha, duše, tijela tijekom noćnog odmora ili spavanja, a važi za popodnevno spavanje? Jer je jako važno da razumimo da tu igraju ulogu koji inače i tijelo vanjsko, duša unutarnje i duh najunutarnje, i da o njihovom međuodnosu, stupnju sjedinjenja s duhom, aktivnosti duha u duši, pročišćenosti duše, odvojenosti od materijalnog, ovisi koliko ćemo mi imati kvalitetan duhovni život i ovdje naravno život snova, snoviđenja ili dnevnih viđenja. Postoje određeni pobožni ljudi koji zbog snaženja svoje duše, a o tome smo već govorili kroz ono osmo predavanje o srodnim dušama, gotovo svakodnevno za vrijeme njihovog tjelesnog sna žive i djeluju u duhovnom svijetu. To je i Berti Dude rečeno, pokazat ću ti mjesto i odredit ću ti aktivnost. Svaku noć dok si u tijelu, to će ti biti mjesto i aktivnost. Ali kad se ponovo probude u tijelu, oni o tome ne znaju ništa, jer im to nije dozvoljeno, jer ne bi bilo korisno. Oni jedino percipiraju određeni, ohrabrujući, snažeći osjećaj, možda neće okrepljujući osjećaj, u sebi, i mnogi ljudi imaju utisak kako su čuli ili vidjeli ugodne stvari. Jedino oni ljudi koji su poput proroka već u prijelazu u treći i prema tome najviši i najjasniji nivo vizije i osjećanja, pošto je njihov duh sebe već više sjedinio sa dušom, također donose u tjelesno budno stanje ono što su čuli i vidjeli u već višem duhovnom svijetu, i to također mogu prenijeti svojim bližnjima. Većina od manjih proroka je bilo u takvom stanju. Svedenborgova objava je, ako obratite pažnju, od onog što je vidio i čuo. A on to zbog svog stanja, koje je napredno stanje, može prenijeti u svjesno stanje i može prenijeti bližnjima koji to ne vide i ne čuju. Stoga, ne da je on puka jer vidiš što ti ne vidiš, nego si ti zaostao u razvoju, prijatelju. Možete slobodno amenovati. Ali promatraj, recimo, kaže, većina od manjih proroka je bilo u takvom stanju. Ali promatraj, recimo, vlat žita, pšenice, kako se razvija sve dok mu se na najvišoj točci rasta ne počne pojavljivati i razvijati klas s plodom. Vidi, isto to se događa kod čovjeka kad duša počne potpuno prelaziti u svoj duh. Kad postaje sve više božanski čista. Djelovanjem na drugom stupnju vidovitosti samo je duh počeo obrađivati još napola materijalnu dušu, šireći se u njoj sve više i više, i to sve dotle dok sva duša njime ne bude ispunjena i duhovno oživljena. Ali u trećoj fazi,
Dakle, postoji prirodna, kao i svemu drugome, pa duhovna, pa božanska faza. A prijelazi su postepene. Pa u prijelazu imate elementa jednog i drugog i što ste bliže ovome, više ovog, manje ovog. Što ste bliže ovome na početku, više ovog, manje ovog. Tako je u kršćanstvu. Beba u Kristu je skoro svjetovan kao i dijete đavolje. Materijalan, prirodan, požudan, ohol i sebičan. Znate, u trećoj fazi, dakle, vidovitosti duše ili budnosti duha u duši, duša u potpunosti oživljena, a glagol je kao kad se zapali vatra. Potpuno oživljena ljubavlju duha započinje prelaziti u duh i mijenjat svu svoju supstancu koja je i dalje povezana s materijom u čisto duhovnu suštinu. I onda će se istinski klas formirat za slobodan vječni život. U ovom stanju je čovjek potpuno uzdignut do svjetla, kojega započinje hranit. I što više od njega prima hrane, volimo te Isuse, to će on kao sve više produhovljena duša sve manje hrane uzimat iz solidno materijalne sfere duše. Onda ćeš imat manju potrebu žderat da bi unio potrebnu snagu za nastavak života. Jer će se hraniti iz drugog izvora. Božanskog izvora. Svjetlosnog izvora. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. Razumijete taj dio? Volimo te Isus. Klas života cvjeta sjedinjujući na taj način sebe sa duhom ljubavi. A to iznova stvara zrno života koje je na početku hranjeno sa nebeskim mlijekom. I onda se stvar samo nastavlja. Sad ti imaš djecu. Sad si ti učitelj. Sad ti imaš u sebi to što možeš dati drugima. Ali već nakon kraćeg vremena hranjeno nebeskim mlijekom, sa sve čistijom, vječno čvrstom i nepromjenjivom istinom. I vidi, tad životno zrno ili zrno života postaje zrelo. I život duše, koji u drugom stupnju vidovitosti na izvjestan način s duhom ujedinjen gradi vlad žita, život duše, nalazeći se u sad potpuno zrelom životnom zrnu, zbog čega pak ranije tako živo građena vlad sad vene, potpuno umire i odvaja se od životnog zrna, nemajući sa zrnom više nikakvog zajedništva. Jer stvari koje su prije bile žive, sad su mrtve. Sad se njih rješavaš. Jer novi život iz tebe klija. Razmete. Jer vidite kako ste ikad vidjeli klas, kako on se na kraju osuši, postane, sve ide gore u plod. I vidi, tad životno zrno postaje zrelo i život duše koji u drugom stupnju vidovita se ne izvjesan način s duhom ujedinjen gradi vlad žita, nalazeći se sad potpuno zrelom životnom zrnom, zbog čega pak ranije tako živo građena vlad sad vene. Potpuno umire i odvaja se od životnog zrna, nemajući sa zrnom više nikakvog zajedništva. I to je kako bi trebalo biti odvajanje od tijela. To se zove smrt. Inače, kad ti pravo umireš, svi te dođu, pozdraviti, čestitati, dobiješ diplomu, ne osjetiš smrt, vidiš anđele i samo prijeđeš. Znate... Ali skidaš ljusku, skidaš ono što je služilo da se u toj ljusci, u tom omotaču, aktivira život. Razumete. Hvaljen Isus. Gledaj, to je onda treći i najsavršeniji stupanj vizije i života duše. U tom stanju duša vidi i čuje sve što u cijelom stvaranju ima ikakav oblik postojanja. Jer sad na istoku se nepali duhovi kad se u tijelove, zbog tih sposobnosti, nazivaju sidiji.
To su siddhi ili božanske moći, moći. Oni to imaju u sebi jer nisu pali. A onda ovi kršćani misle da ih treba osloboditi od zloduha vidovitosti, jer da su to zli duhove. Ali ti su kršćani samo zbunjeni, znate, jer su zaostali u razvoju. To se na istoku kad su pali posrijedi zovu moći, sidi. To su sile budućeg svijeta po Hebrejima 6.5. Gledaj, to je onda treći i najsavršeniji stupanj vizije ili života i života duše. To znači važi u tijelo. U tom stanju duša vidi i čuje sve što u cijelom stvaranju ima ikakav oblik postojanja. Ona vidi otvoreno nebo i može imati najprosvjetljeniji, najživlji kontakt sa cijelim duhovnim svijetom. Zato je Swedenborg mogao ići na druge planete pa razgovara sa duhovima tamo. Zato je mogao pričati sa Mojsijem, sa Pavlom i ekipom. Sa Luterom, recimo. Razumijete taj dio? Što takva duša vidi, čuje, osjeti, više nikad ne može biti izbrisano iz njezinog izuzetno jakog, jasnog pamćenja, jer njezina izuzetno čista sfera vizije i osjećanja je sveobuhvaćajuća, sveprožimajuća i traje vječno. E, na to smo pozvani. To je čista istina, kroz objave govori. Onda kaže, ćete vidjeti cijeli put povratka, pada i povratka, jasno, ali vas više neće opteretiti i onda ćete me slaviti za vijeke vjekova i nikad više nećete pasti. Jer vidite koliko su ograničeni ovi u crkvama. Njima je sve zazivanje mrtvih. Ti si prijatelju ograničen. Razumiješ? I treba ti pomoć. I pazi, veliki proroci su bili u takvom stanju, a u takvom stanju su također i svi kompletni duhovi u raju ili na nebesima. I ja osobno sam, kaže Rafael, u takvom stanju, jer inače vam to ne bi mogao opisati. Pošto nitko ne može nekome dati nešto što sam nema, što ćete sigurno razumjeti. Razumjeti. E sad, zadnje ili 137. poglavlje, i to ne cijelo, nego pet odlomaka, govori sad o tome kako to postići. Znate, imamo problem, imamo rješenje. Imamo dijagnozu, imamo lijek. I bolje ti se bavi s lijekom nego s time što si vidio i što ćeš vidjeti. To će ti se dogoditi spontano, kao dodatna oprema. Ali kako? Čitamo osmu knjigu velikog Ivanovog evanđelja, 137. poglavlje. Primio Jakob Lorber, za kojeg objava 8.9.09 kaže da je uistinu ostavio svijetu vrstu znanja. Ovo je znanje koje ga čini najvećim vidiocem i prorokom. Ali kako čovjek još za života u ovom svijetu postiže takvo stanje života? Čovjek bi u određenom trenutku svog života sa radosnim, zahvalnim i voljnim srcem i umom trebao prihvatiti riječ Božju, u kojoj on vjerno, Bog, otkriva čovjeku svoju volju. To vam je program, znate. Program vam je pomoć, jer si sami ne možete pomoći. Znate, znate kako ljudi koji su zbunjeni čitaju Bibliju. Oni vam uzmu Bibliju i otvore nešto ovako i onda protumače kako im paše. Nemaju dosljednosti i ne znaju što ostatak Biblije govori o tome da bi imali istinitu doktrinu. E, jel ti misliš da ćeš ti tako postići, tako zbunjen? Ne, treba ti pomoć. Pomoć se zove služba i to je u redu. Do tate Efežanima 4.14 nosi mota svaki vjetar zablude lažnih doktrina po zloći i pokvarenosti ljudi, dok god si beba. Nemaš ti to izbjeći, ti si samo smotan razno raznim lažnim idejama, mislima koje ti dolaze iz svijeta, iz knjiga koje čitaš, iz Biblije koju čitaš, od ljudi koje slušaš, iz svijeta, svjetovnih mreža, televizije, duhovnog svijeta. Treba ti pomoć i ona je u crkvi,
ali u crkvi gdje je duh Božji, razumijete. Čovjek bi u određenom trenutku svog života sa radosnim, zahvalnim i voljnim srcem i umom trebao prihvatiti riječ Božju u kojoj on vjerno Bog otkriva čovjeku svoju volju. Na taj način čovjek već polaže istinsko sjeme života u plodnu zemlju. Ali nakon toga bi on trebao bez odlaganja ili ne gubeći vrijeme započeti djelovati u skladu s Božjom voljom. Zato je u programu koja je volja Božja za mene u Kristu Isusu s obzirom na ABCDFGHIJKLMNJOPRSŠTUVZŽ i onda primjena. Inače, nazadovanje. Vidi, to što si ti kao kršćanin ne znači da ćeš se spasiti. Jer se i pravednik jedva spašava. Možeš biti kao kršćanin sa Kristom skupljati ili prosipati. Ja ti moram reći, ako prosipaš sve ovo što malo imaš, a nemaš skoro ništa kad kreneš, nećeš imati ništa. I onda nisi više kršćanin. Znaš? Jeste sa mnom. Ali nakon toga bi on trebao bez odlaganja, govorimo riječi Božje, ovdje Svetog pisma, o tome se govori, to je onda sad u Svetom pismu što je on tad govorio, a podsjeća nas kroz ovo novo otkrovenje ili nove objave, započe djelovati u skladu s Božjom voljom. To djelovanje onda životodajna kiša uz čiju pomoć je božanski duh pokrenut da pređe u dušu, to jest u dušu zrna života. Imamo sjeme i Isus ga koristi da bi pokazao život vjernika. Sad se čovjek najprije mora pokajati, metanoja, putem istinske poniznosti, strpljenja, blagosti, istinske ljubavi prema bližnjemu i stvarne milosti prema onima koji su u nevolji. I ako čovjek prihvati ove zadatke sa svim svojim srcem, a to je u podložnosti volji Božoj, metanoja kirios, i velikom gorljivošću, ne mlačnošću, on će time također zaći u dubine svog vlastitog života, gdje počiva duh Božji, ja dodem, i pušta duhovno tim hraneće korijenje života u plodnu zemlju božanske moći. Dakle, dijelima. Koja će željno usisat božanska moć duha koji u duši, koja voljno i svjesno odlukom to čini, mislim, osjećam, odlučujem, duša, će željno usisati takvo korijenje sa ciljem da bi onda gurnula stabljiku života na božansko svjetlo, to znači krošnja, da ju razvije i kompletira. U tom stanju duša sve više i više prelazi ili se pretvara u već sve življu ljubav prema Bogu. Jer božanski duh kaže, ljubav Božja razlivena u vašim srcima po Duhu Svetom koji vam je darovan. Jer Bog je ljubav, pa je Bog i duh iz Boga ljubavi. Rimljanima 5.5 i 1. Ivanova 4.8 i 16. I u toj istoj mjeri u kojoj njezin duh nastavlja prelazit sve više, i to u istoj mjeri se to događa, u kojoj njezin duh nastavlja prelazit sve više i više aktivno u dušu. I konačni cilj je da je skroz prožme i da više nema kvalitativne razlike između duše i duha, i onda Isus koji je to postigao i pokazao nam primjerom put i objasnio naukom, kaže, Otac i ja smo jedno, duh i duša su jedno. Kad se čovjekova stabljika života na ovaj način razvila u klas i duša je potpuno u ljubavi prema Bogu, u njegovom Božjem svjetlu života i topline života, onda ona time sama počinje također prelaziti u svoj duh i u potpunosti se sjedinjuje sa njime. U ovom sretnom stanju, jer čujete da je s tim stanjem povezana sreća, ne u ovom tmurnom, čemernom, smrknutom, patničkom, jadnom, kuku lele stanju, u ovom sretnom stanju klas životnog zrna postaje potpuno vidljiv na vrhu stabljike i sad će se brzo razvijati na čistom božanskom svjetlu,
I onda cvat ukazuje potpuno sjedinjenje ljubavi i života sa svojim duhom i stoga također s Bogom. Zadnji odlomak za danas. Onda iz ovog sjedinjenja, jer to je svrha ljudskog života, knjižica broj 87, isto o trojstvu, proizlazi istinski plod života, čije sazrijevanje na Božjem potpunom svjetlu života nadmoćno svakoj ovozemaljskoj stvari. Ste čuli? To je onaj cilj kojeg je Pavle vidio, pa je sve zbog toga ostavio, smatra smećem, jer hita prema tom cilju i ne ostvrće se ni lijevo ni desno. Činjenica da je čovjek u ovom slučaju u najjasnijoj viziji i najčistijoj svjesnosti o svemu u cijelom duhovnom svijetu, baš kao i u cijelom materijalnom. Što to znači cijelom materijalnom? Pa vidi kroz materiju. Zna točno zašto je koja trava, zna točno gdje je koji dragi kamen i koja kovina i zašto služe. Sve prodiruće oči, sile budućeg svijeta. Činjenica da je čovjek u ovom slučaju u najjasnijoj viziji, najčišćoj svjesnosti o svemu u cijelom duhovnom svijetu, baš kao i u cijelom materijalnom svijetu, tu činjenicu neće sigurno, zasigurno njekat ili dvojbit nitko tko sad razmišlja sa određenom pažnjom o ovome, kaže Rafael, što sam rastumačio uspoređujući to sa razvojnim slijedom jedne biljke. O Isuse, hvala ti na ovom, Rafael nam je rastumačio. Pa mi sad znamo duh, duša i tijelo, a gdje idemo? Knjižice 84, 87 i seminari na temu cjelovito naše biće, duh, duša i tijelo. Ovo je zadnje predavanje pod teme seminara snovi, seminar snovi, 12. predavanje, ali zadnje u pod teme zbivanje u čovjekovom ustrojstvu za vrijeme noćnog odmora u ime Isusova. Sljedeći put kad se vidimo u ovoj teme, govorit ćemo o utjecaju duhova na sanjača, sanjara, sanjalicu. A neće li to biti veličanstven završetak ovog seminara? Zadnja po tema. Amin.